Ja sam Pero Kojan, vlasnik sam Kojan Korala koje evo na moje veliko zadovoljstvo već 10 godina funkcionira i radi. Sve naše aktivnosti su usmjerene prema aktivnom turizmu i gostima koji osim sunca i mora, koja je bila i moja ideja vodilja prije 10 godina, da im ponudimo nešto drugačije, nešto što mogu konzumirati. Na taj način mogu i obilaziti sve one predjele mojih lijepih konavala na drugačiji način, na leđima konja ili na motorima. Očekivao sam da će se turizam, pogotovo na području Konavala, krenuti u jednom drugom smjeru, u jednoj većoj uzlaznoj putanji. Moram priznati, za zadnje 3 godine kroz udrugu Agroturizam, u kojem ja i aktivno sudjelujem, dolazimo tamo do nekih pomaka, promoviramo agroturizam, smatramo da je agroturizam sigurno nešto što je budućnost za cijelu županiju i nadam se i vidim da županija to itekako podržava. Ja sam poklonik, sam sam rekao, ruralnog turizma, sigurno nisam poklonik velikih rezorta, oni su pogotovo nama u Konavlima nepotrebni. Iz razloga, sve dok imamo postojeće kapacitete, stare kuće kojima ćemo dati na vrijednosti, ako damo svojim kućama na vrijednost, daćemo i susjedu, ako susjed napravi nešto, daće i svim ostalim susjedima i tako se jedan kraj može razvijati. Preslika Konavala može biti preslika bilo kojeg dijela županije. To može biti Župa, to može biti Primorje, to može biti Korčula i Mljet. Međutim, stagniramo. Ja uvijek govorim o 2005. godine, gledajući nekakve statistike, konstantno stagniramo. Ništa se kvalitetno ne događa. Hotelijeri vuču na jednu stranu, agencije vuču na jednu stranu, mi koji se bavimo aktivnim turizmom, izletnici na jednu stranu. Nema sinergije, nema razgovora, nema komunikacije. Zašto je to tako, to bi trebalo pitati turističke zajednice. Mislim da su one okosnice svih događanja u cijeloj županiji. Pogreška je bila turističke zajednice staviti pod kapu općina i županija. Iz toga treba izvući politiku. To mora biti nešto neovisno, to mora biti nešto što mi koji smo turistički djelatnici moramo biti izravno uključeni u to. Imamo apsurde, na primjer, da članovi turističkog vijeća se biraju po kapacitetu, znači po prijavljenim gostima. Na taj način su zastupljeni samo hotelijeri, a nismo zastupljeni mi koji davamo, u ovom slučaju ja govorim u vezi mene, koji se bavim aktivnim turizmom, koji davamo vrijednost toj destinaciji. Mislim da bi Ministarstvo turizma trebalo mijenjati Zakon o turističkim zajednicama, da bi iz toga definitivno trebalo izvući politiku, prepustiti turističke zajednice profesionalcima, promijeniti mnoge ljude u turističkim zajednicama, dovesti svih nas koji proizvodimo turizam za jedan stol i pokušati se dogovoriti. Što se događa? Da bi se vi mogli reklamirati u hotelu, morate plaćati korištenje pulta plus proviziju. Umjesto da hotel bude otvoren širom za svu raznovrsnu ponudu koja nije njima izravna konkurencija, jer ja im ne mogu biti konkurencija. Ja mogu biti samo nešto gdje njihovi gosti mogu provesti kvalitetno vrijeme i pohvaliti destinaciju, da je destinacija kvalitetna, da ima dodatnog sadržaja. Dopustili smo u Dubrovniku da se dogodi i da neko postane vlasnik velikog broja hotela. To je isto jedna stvar koja neće izići na dobro, dugoročno gledajući. Dubrovniku fali imena, ja nisam pobornik toga da se hoteli prodaju, da se davaju koncesije u najmove, kao što je hotel Hilton Imperial, gdje je došao jedan veliki brend, hotelski lanac Hilton. Tako isto nedostaje nam niz nekakvih kvalitetnih brendova koji će Dubrovniku donositi
i rekli da imam besplatni marketing, jer svaka ta hotelska kuća će se pobrinuti za to. Trebamo reducirati, smanjiti broj kruzera. Ne treba ih naravno isključiti, ali trebamo reducirati. Trebamo, ja već barem 2-3 godine govorim, oni govore treba vremena. Pa evo, prošle su 3 godine, ništa se podom toga nije napravilo da se broj kruzera u Dubrovniku reducira. Da se smanji na 1 do 2 broda dnevno. Zašto to govorim? Zato što za nas svih su daleko kvalitetniji gosti koji su u hotelu smješteni i koji će biti tu 5 ili 7 dana i konzumirati sve ono što mi tu imamo, ali na taj način ih mi tjeramo. Jer ako jedan gost ujutro plati hotelsku sobu 500 eura i ujutro otvori prozor od svoje sobe, a ispred njega stoji Costa Classica sa dimnjakom ispred njegovog prozora i čuje se razglas sa broda, to sigurno ne vrijedi tih 500 eura. Ako taj čovjek ujutro želi iz tog hotela prošetati se kroz Dubrovnik i njega dočeka policajac na ulazu u grad i usmjerava mu promet, ako je zakrčenje u gradu i da se ne može prolazi, katastrofa. Ako imamo situaciju s taksistima koji divljaju i jure po gradu i stvaraju takav nered da grad ne reagira na to, da pročelnik Perić ne reagira na molbe građana, to je nedopustivo i to se mora promijeniti. Sad govorimo o gradu, a grad je, svi se mi naslanjamo na grad. Nažalost, grad se ne naslanja u dovoljnoj mjeri na susjedne općine. I tu nedostaje puno sinergije, ali nije ni nema inicijatora. Predstavnici općina, kao i predstavnici grada Dubrovnik, kao i turističke zajednice, nemaju komunikaciju. Mi to ne možemo promijeniti. Mi to možemo... To je posao da komuniciraju. Tako je. To i jest njihov posao da komuniciraju i da stvaraju strategiju i planove. Ali isto tako da ne stvaraju strategiju i planove samo radi političkih predizbornih trikova ili političkih obećanja. Jer svi se oni mijenjaju. Samo mi ostajemo, građani ostaju. I konave su njegovih građana. Grad je građana grada Dubrovnika. I moram naravno iskoristiti priliku kad sam već na vašoj televiziji da dam podršku i udruzi Srđe naš. Iz razloga što sigurno u budućnosti će i konalima trebati jedna taka udruga, a dobro je da smo u dobrim odnosima s njima, da imamo i njihovu podršku iz razloga što s obzirom kakvi su napravljeni prostorni planovi u konalima, bit će i tamo velikih problema. Zašto bi mi trebali biti neka Škotska ili Irska? Turisti ne dolaze zbog golfa. Dolaze zbog nas samih, zbog naše kulture, zbog naše prirode. Tu se akcent treba dati. Neka su hoteli otkupljivali proizvode iz Konavala, iz Primorja, s otoka. Međutim, to je sve nestalo. Nestale su otkupne stanice i to se sigurno može promijeniti. Sa jednom dobrom organizacijom, sa garantiranjem otkupa, kroz nekakav privatni interes, ako ne postoji općinski, ali trenutno ne postoji nikakva ni općinska inicijativa da se išta poduzetno u Konavalima radi da bi se ta zemlja da bi nam davala plodove, a od nje su Konavljani itekako dobro živjeli. Sve se nekako sad prebacilo na to da budemo radnici u hotelima, da kupimo golf palice i loptice po nekakvim tamo budućim golf terenima ili da radimo na aerodromu. Budućnost Konavala i Konavljana sigurno nije jedina u aerodromu. Ona je jedna oskočna, lijepa daska, ali i tu će se vjerojatno vlasnička struktura mijenjati kroz budućnost i tada će Konavljani biti izgubljeni ukoliko budu gledali samo aerodrom kroz zaposlenje do kraja života. Oni su i prije radili na aerodrom, ali su radili poljoprivredu. Siguran sam da što se generacije mijenjaju i dolazi naša generacija, da će se i mnoge uštogljene stvari koje su od prije iste, da će se one promijeniti. Siguran sam da će početi komunikacija, konverzacija između i turističkih zajednica i nas turističkih djelatnika i politike, a i da će se probuditi svijest ljudi i da će se što više mladih ljudi, a to je rješenje svega, uključiti u dnevnu politiku.
Jer politika je dok čekaš red u ambulanti, politika je dok čekaš red u butizi i politika je dok vodiš posao i dok vodiš život i politika je dok vodiš svoje domaćinstvo doma. I kad se što više mladih ljudi uključi, siguran sam da će se i ta svijest mijenjati i da će to donijeti neku novu, bolju i svjetliju budućnost za našu županiju, jer i mi smo nasljednici nekoga.